Svaka od ovih kuća u malom primorskom gradiću skriva neku svoju priču, no ona 20-godišnjeg Zrinka Kaurina koji boluje od tumora, posljednjih je mjeseci osobito teška i bolna. Nakon dvije operacije u Hrvatskoj, spas je pronašao u talijanskom Avijanu gdje bi uskoro trebao primiti novu terapiju. Sad bi trebao ići na to zračenje, imao je već zračenje i on to dobro podnosi i sve, tako da smo, nadamo se, najboljem. Zrinka je bolest dohvatila u veljači prošle godine. Student prve godine Pomorskog fakulteta prolazi svoju kalvariju po bolnicama Rijeke i Zagreba, a onda u Avijanu dobiva konačnu dijagnozu. Tumor moždane ovojnice i perifernih živaca. Liječenje donosi nadu. Tumor mu se smanjio otprilike za pola. Pronašli su pravu dijagnozu, pronašli su prave lijekove. No pred cijelom obitelji je još duga i teška borba. Uz Zrinka je stao cijeli Bakar, grad je ustupio svoj stan, prijatelji danonoćno sakupljali pomoć, roditelji na liječenje potrošili sve što su imali. Baš sam prijateljima govorio oko 300.000 kuna do sada. Ja sam više istrpnim psihički, fizički. Na noge su se digle razne bakarske udruge, ali i one iz Primorsko-goranske županije. Otvorena je i Facebook stranica koja rapidno povećava broj članova. Do 20. srpnja treba sakupiti 7.000 eura. Čovjek do sada napravio sve što je mogao, još uvijek radi i trebamo stvarno biti uz njih. Sad nakon što smo bili ovoga, nema cilja više. Znači što više, jer treba će puno više od tih 7.000 eura. Prijatelji obitelji Kaurin svaki događaj u Bakru koriste za prikupljanje pomoći. Pozivam još jednom sugrađane i sve članove udruga i svih drugih da sutrašnji dan u tijeku koncerta se pridruže opet sa donacijama koliko mogu. No svjesni su da akcija sada traži izlazak iz lokalnih okvira. Svaka pa i najmanja donacija na račun obitelji Kaurin nova je nada za hrabrog Zrinka.